Pozdrav dragi ljubitelji priča. Vani pada kiša, večer je mirna i stvorio se baš lijep trenutak za dijeljenje priča. I večeras vam želim pripovijedati o jednom mudracu koji je živio u zemlji koja više nije bila slobodna. Nažalost, zavladala je tuga i teška vremena za taj narod. Vojnici su marširali po trgovima, naoružani do zuba. Ali znate, i u teškim vremenima, i kad zavlada tuga, postoje oni ljudi koji u sebi imaju neku posebnu snagu, koji su kao sidro sigurnosti za sve oko sebe i koji umiju u teškim vremenima biti utjeha drugima i širiti svjetlost. Takav je bio naš mudrac iz ove priče. O njegovoj mudrosti svi su pričali i nije bilo kuće u kojoj nisu znali njegovo ime, jer mnogi su od njega tražili savjet. A njegov savjet bio je dragocjeniji od suhoga zlata. Naravno, dobar glas, mudar glas daleko se čuje, pa je tako o njegovoj mudrosti došlo do namjesnikove palače. Namjesnikova kćerka jako je željela upoznati tog mudraca. Stalno se pitala tko je on i odlučila ga je pozvati k sebi. Palača je bila raskošna. Svaka odaja bila je u nečemu drugomu. Jedna je bila u draguljima, druga je bila sva u zlatu, treća u srebru, a oni sagovi, išli su od početka do kraja odaje, svake odaje. I tu je bilo puno svjetiljki, puno svjetlosti, puno bogatstva. A naš mudrac, starčić, skromni, kročio nogom u tu palaču. Bio je tako malen, a u onoj svojoj istrošenoj dugoj haljini, jer iako je svima davao savjete i pomagao, bio je siromašan. A namjesnikova kćerka, ona je odjenula haljinu od najfinijih tkanina i stavila oko sebe najskupocjeniju ogrlicu koju je imala. Dugo se pripremala za ovaj susret. Mudraca su pustili u knjižnicu kako bi ju čekao. A ona kad je došla, nije mogla sakriti svoje razočarenje ovim starcem. Sjela je kraj njega i rekla: "Ma nisam ni sanjala da si tako ružan i da si tako star." Mudrac je samo prešao preko toga, kao da ništa nije čuo, pa je odlučio razgovor nastaviti u malo drugačijem tonu. Samo je rekao: "Čuo sam da vaš otac ima najbolje vino. Možete li mi reći u čemu on čuva to vino? U kakvim bačvama?" "Pa, u kakvim bačvama?" čudila se namjesnikova kćerka. "Pa, u drvenim bačvama." "Je li, u drvenim bačvama? Ma kako? Pa vaš otac je bogat, pa kako on čuva vino kao i sav drugi narod? Pa on bi trebao čuvati svoje vino u zlatnim bačvama. Ma recite vi ocu da napravi barem jednu zlatnu bačvu. A za godinu dana ja ću opet doći pa ćemo vi i ja popiti vino. To vino iz zlatne bačve." Malo su još porazgovarali, a onda mudrac pozdravi namjesnikovu kćerku i ode svome domu. A namjesnikova kćerka bila je tako uzbuđena, osjećala je kao da je mudrac rekao neku posebnu tajnu. Jako je bila uzbuđena i naravno odmah je otišla svome ocu i molila da napravi jednu zlatnu bačvu. I naravno on dade iskovati zlatnu bačvu i u nju su stavili sok od grožđa koji je bio gust i sladak poput meda. Namjesnikova kćerka tih godinu dana malo obilazila je zlatnu bačvu. Stalno je dolazila oko nje, rukama ju dodirivala i razmišljala
Kakvo li će biti to vino? Baš me zanima. To je neka posebna tajna. Bila je jako nestrpljiva i jedva je čekala dan kada će mudrac ponovno doći. Prošla godina dana. Mudrac došao. Ona naredi da odmah donesu tu zlatnu bačvu, pa da vino utoče u one zlatne pehare. I već pri točenju odmah su primijetili da je vino iznimno bistro. Stavili zlatni pehar na zlatnu tacnu, zlatni pladanj, pa donijeli njima. A namjesnikova kćerka uzela onaj zlatni pehar, primaknula u ustima i kako je nagnula, što je ovo? Bilo je vino toliko kiselo da nije se moglo piti. Što je ovo? Što ste napravili? Vi se meni rugate. Kako vas nije sram? A starac, mudrac, samo mirnim glasom kaže: htio sam vam na osobit način dati pouku. Evo, recite vi meni, draga moja mlada damo, pa nisu li zlatne bačve mnogo ljepše od drvenih bačvi? Pa ipak drvene bačve čuvaju najskuplje i najkvalitetnije vino. Često puta skroman izgled čuva veliku mudrost i plemenito srce. Nemojte suditi po izgledu. Nemojte suditi ljude po izgledu. Tako reče mudrac. Namjesnikova kćerka po prvi put možda je osjetila sram, jer u obraze joj je došla krv, pa se sva zacrvenila i bilo je strašno neugodno. Po prvi put osjeti nešto drugačije, a kad je pogledala u mudraca, primijetila je u njemu tople oči i primijeti kako su mu oči pune mudrosti i kako je on zapravo zaista plemenita srca. Od tog trenutka namjesnikova kćerka napustila je gordost koja je dolazila od njezinog posebnog podrijetla, od njezinog bogatstva. Priklonila se jednostavnosti i dobroti, vrlinama koje ni ljudi ni vjekovi ne mogu uništiti, niti im umanjiti vrijednost. Evo, dragi moji pratitelji, ova kratka priča za vas. Sve govori, sve je u njoj rečeno. Nemam što za dodati, zaista. Ništa ne može one vrline za koje znamo da vrijede i koje su moralne i duboke, i za koje znamo da jednostavno su takve, one po kojima moramo živjeti, jednostavno ništa to ne može uništiti. Ni dobrotu, ni jednostavnost, ni poniznost. One će živjeti uvijek, vjekovima. Evo, ovu priču sa mnom je podijelila moja prijateljica Tamara. I evo, Tamara, ja te pozdravljam i hvala ti što si ovu priču podijelila sa mnom. Ona je rekla: Sandra, osjećam nekako, dijelim ovu priču s tobom jer baš čujem tvoj glas kako pripovjeda ovu priču. I čim sam priču pročitala, odmah smo se ja i priča prepoznali i evo, ja ju sada dijelim s vama. Inače, Tamara ima jedan poseban talent. Tamara se bavi kaligrafijom i ja ću u komentaru ispod ovog videa staviti poveznicu na njezinu Facebook stranicu da upoznate njezin mali obrt Cosmos Universe Studio i da, evo, ako trebate dar za posebnu osobu, jedan unikatan dar, možete se obratiti Tamari s povjerenjem. Eto, nadam se da ste uživali u ovoj priči, ja sam uživala pripovjedajući. Ako još niste, pretplatite se na Artemisiju, pretplatite se na ovaj kanal, gumb se nalazi ispod svakog videa, piše pretplati me. I evo, ne košta ništa,
vama znači da ćete dobivati obavijesti kad je koja priča objavljena, a meni znači podršku. Eto, želim vam lijepu večer i lijep ostatak, lijep ovaj tjedan. Eto, vidimo se, voli vas vaša bajkopričalica. Bok!